O novoj školskoj godini uveliko se razmišlja kako će izgledati nastava od septembra, pitanje koje muči đake, roditelje, ali i nastavnike. Iako je epidemiološka situacija neizvjesna, tutinske osnovne škole spremne su za rad jer, kako kažu, polazak djece u školu je apsolutni prioritet. U osnovnoj školi Vuk Karadžić radovi na uređivanju učionica i opremanju isti ovih dana su u završnoj fazi. Intenzitet rada je pojačan kako bi prvaci i svi ostali učenici spremno dočekali novu školsku godinu, znatno drugačiju zbog situacije sa koronavirusom. U matičnoj školi radimo na krečenju, farbanju, dezinfekciji i svega ostalo kako bismo spremno dočekali 1. septembar. U izvojenom odjeljenju Dubovo je odrađeno oko 600 kvadrata epoks podova. To je sve iz donacija naše dijaspore. Ovim putem se zahvaljujem tim ljudima koji su nam izašli u susret. Nasufović ističe da će ispoštovati sve preventivne mere i zahteve kriznog štaba i Ministarstva prosvete. Što se tiče početka školske godine i samih priprema u našoj školi za početak školske 2020/21. godine, možemo reći da se intenzivno radi na svim pripremama, kako u nastavnom planu i programu i osmišljavanja buduće realizacije nastave u našoj školi, obzirom na cjelokupnu situaciju u našoj zemlji i svijetu koja je zahvaćena virusom COVID-19. Dobili smo detaljne uputstva iz Ministarstva prosvjete. Slijedit ćemo ta uputstva. Naši stručni timovi u školi, pedagoški kolegijumi, nastavnička vijeća će u narednih nekoliko dana definitivno donijeti odluku o načinu i modelu izvođenja nastave. Nova školska godina u doba korone predstavlja veliki izazov za celo društvo. Ko će od septembra učiti iz klupe, a ko od kuće još uvek nije precizirano.